U protekle 3,5 godine partnerstva s Hrvatskom državom, Orko je u Sunčani Hvar uložio ugovorenih 400 milijuna kuna, ali umjesto svih 10 obnovio samo 2,5 hotela i neke prateće objekte. Gradonačelnik Hvara u otvorenom pismu izražava sumnju da je financijskim makinacijama i kreditnim zaduživanjem dvostruko većim od ugovorom dopuštenog isisan novac iz Sunčanog Hvara i u pitanje dovedeno poslovanje i sudbina oko 400 zaposlenih. Bojim se da će se ovo sve odraziti na naše radnike, jer vjerujem, kako sam naučio u radeći s Orkom, idu upravo na njih, a tražim i ono što sam već napomenuo, da vlada zaštiti nekretnine i naše radnike. Od jučer je račun Sunčanog Hvara blokiran. Glavni menadžer Jacques Bourgeois naglo je otputovao s otoka, te zaposlenicima, kažu, poručio. Para nema, plaće nema, da ko je gladan nek uzme karticu i nek dođe u hotel Rivu na ručak. Znači, familije od ljudi koji su zaposlenici i njihove familije moraju onda krpavati od gladi, što? Male dioničari Hvarane najviše šokirala najava prodaje nekretnina. Ne mogu oni parcijalno prodati nešto što su kupili u paketu. Jer svakome je jasno da svaki pojedinačni objekt vrijedi više pojedinačno nego u paketu sa svim ostalim hotelima. I ako oni na taj način misle izvlačiti profit iz ovog grada, onda je to užas. Dakle, sukladno sporazumu dioničara između Hrvatskog fonda za privatizaciju i Orko grupe, HFP neće dozvoliti rasprodaju imovine Sunčanog Hvara. Ovdje u Amfori provalnici nisu čekali prodaju. Nedavno su ukrali 30 televizora i nitko to nije primijetio. Nitko ne zna pouzdano ni tko je vlasnik Orka nakon što su se vjerovnici namirili dionicama te međunarodne investicijske grupe. No svi znaju da je drugi partner u Sunčanom Hvaru Hrvatska država i s pravom očekuju da se zaštite državna imovina i turizam na Sunčanom otoku.